Nama se ne žuri. Dođu ispred. Pa da, to. Samo dođite malo bliže, stanite, slobodno se namislite. Ne čujem. Da. Šengelja je trebalo sve budu. Svako dobro u novoj 2023. godini, puno zdravlja, sreće, poslovnog uspjeha, privatnog uspjeha. Danas je ovo doista važan i povijestan dan za Republiku Hrvatsku. Mi smo na današnji dan, nakon manje od 10 godina članstva u Europskoj uniji, ušli u eurozonu, ušli smo u šengenski prostor. Prihvaćanjem eura, koji od danas postaje naša službena valuta, Republika Hrvatska će biti dublje integrirana i čvršće povezana sa svim državama članicama eurozone. Isto tako dublje integrirana u sve gospodarske procese i spojena sa krugom najrazvijenijih zemalja u svijetu. Ja bih iskoristio priliku i još jednom zahvalio svima koji su na bilo koji način izravno i neizravno doprinijeli ovom procesu. Procesu koji nije bilo nimalo lak, ni jednostavan, ni kratkotrajan, dakle dugo se je na tome radilo i niz ljudi je doista uložio značajne napore. I ja im ovom prigodom, evo, svima još jednom zahvaljujem. Euro će nam u ovim turbulentnim vremenima pružiti jednu dodatnu stabilnost i omogućiti da hrvatsko gospodarstvo, naravno i temeljem dublje integracije sa ostalim državama članicama eurozone, raste i razvija se na jednim čvrstim, zdravijim, stabilnijim temeljima i omogućit će, naravno, daljnji gospodarski rast i razvitak Republike Hrvatske. Ja vam mogu još samo reći da je u smislu logističkih procesa sve ono što je bilo vezano uz Ministarstvo financija obavljeno prema planu, dakle riznica je danas obavila tranziciju na euro, svi procesi dakle teku nesmetano. Isto tako što se tiče bitnih servisa, dakle APIS-a, FINE, sve je apsolutno provedeno prema planu. Isto tako i kada govorimo o FINI, opskrba bankomata, dakle bankomatske mreže, preko 95% bankomata je opskrbljeno eurima. Sada dakle, teče taj proces tranzicije i u informacijskom smislu. I evo, možemo se opustiti, uživati u novogodišnjoj noći. Još jednom želim svima svako dobro i čestitam na ovom značajnom uspjehu. Hvala vam lijepo. Pola jedan je u jutru 1.1. pa bi svima htio prvo poželjeti sretnu novu godinu. I reći kako sam izuzetno sretan ove godine, jer smo završili projekt koji smo počeli pred 5 godina, 2017. godine, ulaska u eurozonu. Počeli smo ga sa izradom eurostrategije tada i moram reći da nije uvijek izgledalo da ćemo već 1.1.2023. biti u eurozoni, ali stvarno smo uspjeli to napraviti u rekordnom roku, brže stvarno nije moglo nego što smo to napravili i time se sada Hrvatska pridružuje 19 drugih zemalja, znači ulazi u porodicu od 20 zemalja koje se koriste sa drugom najvažnijom valutom na svijetu, euro. To za Hrvatsku znači puno, to znači da ćemo postati otpornije prema krizama, da ćemo postati poželjnija investicijska destinacija, da će poslovanje biti lakše u Hrvatskoj, da će troškovi biti manje u Hrvatskoj. To naravno nije čarobni štapić koji će riješiti naše mnoge probleme, ali je to nešto što ćemo sasvim sigurno pomoći u budućnosti da budemo bogatija država, da imamo više rast i više standard života građana. Ja bih se isto tako htio zahvaliti svima koji su radili na ovom projektu tijekom zadnjih 5 godina. Ne mogu ih sad sve nabrajati, znaju koji su
Napravili su to stvarno na izvestan način, na način da ja ne znam kako se bolje i brže to uopće moglo napraviti, nego što smo to uspjeli napraviti. Znate da smo proveli najkraće razdoblje u tečajnom mehanizmu od svih zemalja koje su ušle u eurozonu. I sada trebamo jednostavno postati dio i toga dijela europske integracije koji nas zajedno sa Schengenom, u koji smo isto tako danas ušli, na neki način u potpunosti integrira ondje gdje je Hrvatska i pripada. Htio bih samo reći još možda dvije riječi o kuni. Kuna odlazi danas u povijest. Ja sam jučer zatvorio hrvatski sustav velikih plaćanja nakon 24 godine. To je bio malo sentimentalan, emotivan trenutak za mene, pogotovo kao guvernera koji je proveo i kao zamjenik guvernera i kao guverner toliko godina u Hrvatskoj narodnoj banci. Kuna se služila jako dobro svo ovo vrijeme. Ona je bila stabilna valuta, imali smo nisku inflaciju, praktički mi smo otkad smo uveli kunu imali inflaciju kao zemlje u eurozoni skoro, i ona s ponosom odlazi u povijest i zapamtit ćemo ju samo po dobu. Od sutra koristimo se sa eurom, čuli ste tehnički sve izgleda za sada koliko čujemo da je u redu. Bit će dostupno na bankomatima, od 2.1. će sve aplikacije početi raditi, tako da možete s mirom isto tako nastaviti slaviti u ovoj noći, a sve vas tehnički čeka nešto već sada, a nešto od 2.1. da počnemo živjeti sa eurom. Hvala vam lijepo još jedan puta, sve najbolje u 2023. Ako može još jedno pitanje, s obzirom na tih 5 godina koliko je trajao proces, što je bilo najteže? Kad je bilo ono trenutak odluke, hoćemo li ući u eurozonu? Pa ja mislim da je bilo više tih stvari koje su od fiskalne konsolidacije koja je bila potrebna na početku do pregovora o načinima integracije u eurozonu. Mi smo zemlja koja je morala napraviti najviše koraka i imala je najviše zahtjeva od svih zemalja do sada koje su ušle u eurozonu. Mi smo recimo morali ući u bankovnu uniju u 10. mjesecu 2020, što nijedna zemlja nije morala prije nas. Mi smo imali takozvane ekonomske mjere koje smo morali napraviti prije ulaska u tečajni mehanizam i nekako smo morali napraviti nakon ulaska u tečajni mehanizam u 6 područja, to isto niko nije imao prije nas. Ali onda kad je izgledalo možda meni i svima da nećemo moći ući 2023. je bilo na proljeće 2020. godine, kada je nažalost u trenutku kada smo bili u punom jeku ulaska u tečajni mehanizam i priprema izbila pandemija koja je jednostavno sve poremetila i tada je većina ljudi, ja se sjećam, rekla ne, Hrvatska ne može 2024. ući, i mi smo rekli ne, mi smo napravili sve što trebamo, idemo našim putem, dosta smo tu inzistirali na tome i uspjeli smo ući onda 2023. godine, zato smo danas u eurozoni, bez toga bi to bilo odgođeno, vjerujem. Hvala. Hvala vam svima. Ministar i guverner će sad krenuti prema obližnjoj lokaciji, ovdje podići prve eure iz bankomata. Možete doći za njima, međutim u sam prostor bankomata ući će samo kamere HTV-a i HINA koje će funkcionirati kao put. Tu u blizini. Čekaj, smo stijeli napred. Čekaj, Frenki, sam malo. Evo, ajmo čekaj. Jednu stavu. Zajednički. Ajmo. Možda da se projekcija neka još počne. U, ovo je dobro. E, ovo je super. Da, Marija, imate dobro. Evo, ovo je prvi put, pa smo došli.